Molitva raspetom Isusu. Gospodine Isuse, na ovoj našoj zemlji, zemlji orušenoj ljudskim znojem, zemlji natopljenoj ljudskom krvlju, zemlji izbrazdanoj ljubavlju i mržnjom, na njoj je zasađen tvoj križ, sredstvo nasilja, koje te učinilo slikom boli i smrti. Ti koga je mnoštvo odbacilo, koga su prijatelji napustili, koga su ubrojili među zločince, lišili vlastitog dostojanstva, zlostavljali tijelo i dušu, ti si sišao do dna u tamu trpljenja, tamo gdje se čini da je i Bog daleko. Pa ipak, tvoje ruke pribijene na križ ostaju raširene da bi prigrle sve ljude. Pa ipak tvoje usne izgovaraju samo riječi opraštanja i obećanja sreće. Danas ćeš biti sa mnom u raju. Gospodine Isuse, tvoja se povijest nastavlja. U svakidašnjim litanijama izdaja, odbacivanja, nevjernosti, nasilja, osveta, koje prežmaju ovaj svijet. Pred tvojim križem, uvijek tako novim, ali istim znakom ove povijesti koja teško prihvaća preobrazbu. Pred njim snažnije i bolnije osjećamo tragediju obespravljenih naroda i ljudi. U njima još traje velika tvoja muka. Ne prestaju pogrede, razaranja, svakidašnja zlodjela, patnje nanesene najslabijima i nemoćnima. Pred tobom i pred svim raspelima svijeta, nakon zadnjeg udarca kopljem, nakon zadnjeg ratnog pohoda, nakon zadnjeg nasilja nad nedužnima, žarko te molimo za sve ljude, a osobito za one koji koriste snagu oružja, da bi povrijedili, da bi ponizili, da bi nametnuli svoju moć. Otvori im oči pred učinjenim zlom, pred razornim posljedicama ratova, pred žalobnim krikom i ruševinama, pred očajnim pogledom ljudi. Otvori pukotinu u njihovu srcu, kako bi na unakaženim licima potlačenih prepoznali crte tvog lica, u krvi žrtava krv koja teče s tvog križa, jer ti si, brat, svakom stvorenju koje trpi. Ti, Kriste kralju svega stvorenog. Amen.